pripetilo, kaj se je dogodilo, kaj se je pripetilo, kaj se je dogodilo u zelenoj Dobravi. Kaj se je pripetilo, kaj se je dogodilo u zelenoj Dobravi. Danas otvaramo palaču Međimurske Popevke. Projekt kojim je obnovljena povijesna palača Hirsler dobila novu namjenu. Mjesto koje će od danas biti trajni čuvar uspomena, identiteta i vrijednosti našeg kraja. Da je vlovljen jedan ptić, da vučite Barbarić, da je štel od jaka. Ako govorimo o Rudolfu Steineru, govorimo u Donjem Kraljevcu. Ako govorimo o Svetom Jeronimu, govorimo o Štrigovi. Ako govorimo o Zrinskima, govorimo u Čakovcu i još nekim krajevima. Ali o Međimurskoj Popevci se govori u Donjoj Dubravi. Kak der jahal priče zmuro, to boš ne zna iti kod, pital druge je za pod, ti nesrećni Barbarić. To boš ne zna iti kod, pital druge je za pod, ti nesrećni Barbarić. Ali ova šargana nemo bila poslušna, sakramentski bil ja hoć, spekno svitnjaka je skoč i uzdal šarganu. Sakramentski bil ja hoć, spekno svitnjaka je skoč i uzdal šarganu. Najvrijednije što Međimurje ima je identitet, a najvrijedniji dio identiteta je Međimurska Popevka. Drago mi je da konačno imamo prostor, palaču u Donjoj Dubravi, palaču Međimurske Popevke koja će okupljati generacije i generacije ljudi, prostor koji će pričati priču o bogatoj povijesti, kulturi, tradiciji, baštini i ostavštini Međimurja koju moramo prenositi iz generacije na generaciju. Ovo će biti mjesto odgajanja upravo onih koji dolaze nakon nas kako bi učili o vrijednostima svog kraja, o vrijednostima zavičaja, o kvaliteti Međimurske Popevke koja je i od 2018. godine na svjetskoj nematerijalnoj listi UNESCO-a. Upravo taj trenutak je i Dan Međimurske Popevke koji se svake godine obilježava 28. studenog. Cijelu noć smijavati, deci pel dugovati, ko po školu